Poštovani prijatelji, nalazim se u općini Žakanje, koja se nalazi na samoj slovenskoj granici, pored ili uz Kupru. Ova općina je jednostavno lijepa i uređena. Kada prolazite kroz nju, fascinantno je gledati uređene vrtove i uređena dvorišta koja se nalaze u toj općini. Sve je uređeno, nigdje nema nikakvih papirića ili smeća. Vrlo je rijetko pronaći takve prizore. Ova općina je također poznata po tome da ima jednu tvornicu Beti koja zapošljava 150 radnika. Također ima druge različite manje i veće obrte. Općina Žakanje je također vrlo poznata po tome da ima 11 različitih DVD-ova. Iz općine Žakanje imam i neke prijatelje iz Stuttgarta koji su se davno odselili, a ovdje dolaze povremeno. Ova općina je u samome centru Žakanja, gdje se nalazi općinska zgrada, apoteka, trgovina, kafić, vrlo lijepo uređena. Sve je organizirano i sviđa mi se ovdje. Ja vas sada lijepo pozdravljam i ugodno svima. Lijep pozdrav!